Draga braćo i sestre, dragi vjernici, nešto neobično možete primijetiti. Majka Terezija, kada je tek počela služiti odbačenima na ulicama Kalkute, bila je na slikama često nasmijana i nekako još bez bora i uspravna. Ali što je više vrijeme prolazilo, ona je bila sve tužnija i tako su rijetke slike iz starijih dana gdje je ona nasmijana. Još na njezino lice došlo je puno bora i sve više bila pogrbljena, a u očima kao da je bila golema tuga. I čovjek se pita zašto je bila tako zabrinuta ili tužna pod stare dane. Zašto je bila puna tuge? Zar ne bi Božja službenica trebala biti puna radosti? Ali tako očito treba izgledati život koji se potrošio. Takav treba izgledati život koji se gubio. Isus je rekao, tko bude čuvao svoj život, izgubit će ga. A tko bude davao svoj život, razdavao, taj će ga imati. Ona ga je potpuno dala, postala je kao školjka koja je potpuno dala bisere svoga srca. Ostala je samo ljuštura. Pa zar Isus nije u času svoje smrti bio potpuno iscrpljen? Ne bijaše na njemu ljepote ni sjaja. Dao se potpuno. Zanimljivo, tko čuva svoj život pod stare dane, želi i dalje biti lijep, zategnuta lica, bez bore. Tako izgledaju ljudi postare dane koji čuvaju svoj život. Ali tko želi razdati svoj život, on će biti potkraj života potpuno izlomljen, iscrpljen i u njemu više nikakve snage neće biti. Nije uzalud što je Fraslavko Barbarić umro sa 54 godine života. I kad vidimo sliku, a on imao tada 54 godine, izgleda tako iscrpljeno i staro, zato što se razdavao, nije čuvao svoj život. Nedavno jedan svećenik kaže da svećeništvo iscrpi čovjeka. Toliko ljudi čovjek kao svećenik mora susresti, toliko razgovora, toliko emocija, sprovoda tužni, toliko vjenčanja, krštenja, kateheza, propovjedi, putovanja i naravno svećeništvo iscrpi čovjeka. I nije uzalud što su veliki sveci umirali mladi, jer bili su iscrpljeni za ovaj svijet. Potpuno su sebe razdali i ostala je još samo vječnost koja je uvijek čeka.